našeg današnjeg okupljanja ovdje i zauzimanja javnog prostora jeste sjećanje na civilne žrtve rata i sjećanje na događaje u okolini Prijedora, ali i u drugim bosansko-hercegovačkim gradovima. Poruka koju mi danas hoćemo da pošaljemo jeste zapravo poruka za mir, poruka za suživot. Mi danas kao mladi ljudi odlučili smo isto da odemo u park At Meydan, gdje je bila postavljena plača također civilnim žrtvama rata na Kazanima. I biramo ovaj dan da se sjetimo i tih nevino stradalih ljudi, biramo ovaj dan da zapravo naglasimo činjenicu da ne postoji spomenik ni ubijenoj djeci u Prijedoru, međutim svjedoci smo da ne postoji spomenik ni za nevino stradale ljude na Kazanima. Nažalost, i što Prijedor kao sredina, kao grad, nije našao mjesto odgovarajuće u sudnici u Den Haagu. Kazan su bruka Sarajeva. Stidim se, ja sam građanin Sarajeva. I kao građanin Sarajeva sam stao na branik iz Sarajeva, svojih komšija, prijatelja, familije i cijelosti države Bosne i Hercegovine. Nažalost, ratne golgote proizvode i dosta negativno.